Današnja priča govori o poznatom glumcu Carlu Campaniniju, koji je pokopan na groblju u San Giovanni Rotondu. On je tijekom života stvorio dugo prijateljstvo s Padre Piom, a kako je sve počelo i čime je rezultiralo, saznaćemo u nastavku. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se i kliknite zvono podsjetnika, lajkajte i podijelite naše videe vašim prijateljima i članovima obitelji. Zahvaljujemo svima koji su se do sada uključili u apostolat Voljena djeca Padre Pija. Zbog vaše velikodušnosti ovaj kanal i apostolat i dalje rastu. Više o apostolatu i kako nam možete pomoći saznajte u poveznici ispod ovoga videa. Poznati glumac Carlo Campanini, koji je, kako smo rekli, pokopan na groblju u San Giovanni Rotondu, prvi puta je susreo Padre Pija 1939. godine. Carlo je tada tražio neku vrstu materijalne koristi od ovoga susreta. On je kao glumac uvijek bio na putu daleko od svoje obitelji, a to nije volio. Čuo je da je njegov bratić imao sličan problem i da ga je Padre Pio riješio. Bio je veliki tjedan i bilo je kasno kada je stigao u samostan. Padre Pio baš nije bio sretan zbog toga. Prišao mu je i rekao: "Ni u velikom tjednu mi nećete dati mira. Što želite?" Rekao mu je kako bi se htio ispovijediti. Padre Pio ga je uputio da se pripremi i vrati ujutro pa će ga ispovijediti nakon mise. Sljedeće je jutro Carlo bio na misi kojim je bio jako dirnut, a nakon toga je otišao na ispovjed. Bio je vrlo zatečen jer je, prije nego što je uopće izustio svoje grijehe, Padre Pio počeo sve navoditi jedan po jedan. Čitao je njegovu dušu poput knjige, a Carlo nije mogao vjerovati. Prije nego što mu je dao odrješenje, Padre Pio ga je natjerao da obeća da će promijeniti svoj život. Campanini je i dalje želio razgovarati s Padre Piom o razlogu svoga posjeta, svim problemima oko pronalaska posla u Rimu, kako bi bio bliže obitelji, no nakon ovoga je izgubio hrabrost. Kasnije je ipak iznutra iznio svoje zahtjeve. Iz dubine srca je uporno prinosio svoje molitve Bogu, tražeći pomoć, a zatim se vratio u Rim. Kaže da su ga nakon toga neočekivano pozvali iz studija Cinecittà i dali mu važnu ulogu u filmu Zbogom mladosti. Ovim je filmom pokrenuta njegova karijera i nakon toga je postao bogat i slavan, što ga je dovelo do niza drugih uloga. Međutim, Carlo nije održao svoju stranu dogovora, obećanja koje je dao Padre Piju, kako će promijeniti svoj život, i to ga je počelo sustizati. Počeo je biti duboko uznemiren. Nekoliko godina kasnije, njegova je žena odlučila da se cijela obitelj mora posvetiti presvetom srcu Isusovu. Razgovarala je sa župnikom i on je rekao kako je to dobra prilika za ispovjed i pričest. Campanini nije mogao ići protiv želja svoje žene, tako da je morao ići na ispovjed. Dok je u Rimu prolazio pokraj jedne crkve, ušao je unutra s namjerom da se ispovjedi. Nakon što je sve priznao, shvatio je da su svi grijesi sada iza njega, što mu otvara put da ponovno posjeti Padre Pija. Obitelj se nakon ispovjedi posvetila presvetom srcu Isusovom. Nešto kasnije, Carlo je bio na području San Giovanni Rotonda i otišao je kod Padre Pija na ponovnu ispovjed, bez nemira što je prekršio svoje obećanja jer je to već ispovjedio i nije morao priznati i sada. Međutim, kada je kleknuo ispred Padre Pija, on mu je rekao neka počne od 1936. godine. Davno, Carlo nije mogao vjerovati kakvu lošu sreću ima. Bio je kao uhvaćen u klopku i nikakvi pokušaji da se izmigolji iz situacije nisu pomogli. Bilo je uzalud. Nikako nije mogao uvjeriti Padre Pija jer je on inzistirao: "Počni od 1936. I premda je ovo bilo jako ponižavajuće za njega, Campanini je učinio
kako mu je rečeno. Iz ovoga je proizlašlo nešto jako dobro. Naime, od tog trenutka nastala je snažna duhovna veza između njih dvojice i razvilo se duboko i trajno prijateljstvo. A kao rezultat toga, Campanini je na koncu i sahranjen u San Giovanni Rotondu. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se pretplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane Svetog Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e